Na Zagrebačkom velesajmu traje vrlo popularna ambijenta. Prilika je to mnogim domaćim proizvođačima da kvalitetom i privlačnijim dizajnom osiguraju bolji položaj na domaćem tržištu. Već sad brojke pokazuju da drvna industrija polako izlazi iz krize. Da je hrvatsko drvo prvo pokazuju i ovogodišnje brojke. Čini se kako drvna industrija prva izlazi iz krize. Izvoz drvnih proizvoda i namještaja u odnosu na prošlu godinu povećao se tako za 11%, smanjio za 20%. Rano je govoriti za izlazak iz krize, dakle još nismo izašli iz krize. Da li je situacija bolja nego što je bila prošle godine? Mi se nadamo da je to trend koji će se nastaviti dalje. Trend među Englezima su hrvatske drvene kuće. 80 ovakvih krasit će uskoro engleske vrtove. Sada ih otkrivaju i Hrvati. Imamo već zainteresiranih dosta za autokampove. Dakle, oni su upravo zato što je drvo tako prirodno i puno više zapravo ljudi žele upotrebljavati nego plastiku. Ono što je s drvom uvijek pasalo je staklo. Doduše, ovakav proizvod još nije viđen. Program je izazvao dosta dobre reakcije, pogotovo za njemačko tržište i austrijsko. Upita je puno i za ovu komodu. Nastala je kao dio projekta Dizajnom do brenda. Drago mi je da je hrvatska drvna industrija u suradnji sa dizajnom mogla pokazati da i mi znamo napraviti hrvatski proizvod s kvalitetnim dizajnom. Razloga za veselje ima. Nagrade se već dijele, pa je tako Hrvatska gospodarska komora dobitnik ovogodišnjeg posebnog priznanja i kristalne skulpture za najvišu razinu ukupnog nastupa na ambijenti.